Zamislite da ste obična osoba, bez obrazovanja, bez moći, bez bogatstva, a onda vam se pojavi Isus Krist i povjerava vam misiju koja će promijeniti milijune života širom svijeta. Ovo nije bajka. Ovo je istinita priča o mladoj poljskoj redovnici koja je postala jedan od najutjecajnijih svetaca 20. stoljeća. Dobrodošli u nastavak našeg serijala Ljudi vjere, gdje otkrivamo mudrost, strast i nasljeđe svetaca, znanstvenika i velikih umova. Ako vam se svidi ova priča, napišite u komentar čovjek vjere. A sada krenimo s pričom. 25. kolovoza 1905. godine u malenoj poljskoj selu Głogowiec rodila se djevojčica koja će kasnije postati sveta Faustina. Ali tada nitko je nije zvao Faustina. Njezino ime bilo je Helena Kowalska. Helena je bila treće dijete u siromašnoj seljačkoj obitelji s 10 djece. Zamislite, 10 djece, siromaštvo, teški poljoprivredni rad. Nije bilo lako. Njezini roditelji, Marijanna i Stanislav Kowalski, bili su pobožni katolici koji su djecu učili molitvi i radu. Od malena Helena je pokazivala nešto drugačije, duboku pobožnost. Ozbiljnost koja nije bila uobičajena za dijete. Dok su se druga djeca igrala, ona je molila. Dok su se drugi bavili trivijalnim stvarima, ona je osjećala nešto više. Sa samo 7 godina, Helena je prvi put osjetila poziv. Glas u duši koji joj je govorio: trebam te. Posvetit ćeš mi svoj život. Ali kako to objasniti roditeljima koji jedva spajaju kraj s krajem? Kako reći ocu i majci da želite otići u samostan kada oni trebaju svaku ruku za rad na polju? Helena je šutjela, čekala, radila. Njezino školovanje bilo je minimalno. Završila je samo 3 razreda osnovne škole. Sa 16 godina morala je otići raditi kao kućna pomoćnica kako bi pomogla obitelji. Radila je u raznim kućama u Aleksandrovu, Łódźu, Ostrovu. Ali poziv nije nestao. Rastao je. Jačao. Postajao sve glasniji. U 18 godina Helena je ponovno zatražila od roditelja dopuštenje da ode u samostan. Odgovor je bio isti. Ne. Nemamo novaca. Trebamo te ovdje. Razočarana, Helena je pokušala zaboraviti poziv. Pokušala je živjeti običan život. Izlazila je s prijateljicama, bavila se svijetom oko sebe. Možda je bilo sve samo mašta, rekla je sebi. Ali Bog je imao druge planove. Jedne večeri, 1924. godine, Helena je bila na plesnoj zabavi u Łódźu. Zabavljala se, plesala, smijala se s prijateljicama. Običan život mlade djevojke. I onda se dogodilo nešto što će joj promijeniti život zauvijek. Usred zabave Helena je vidjela Isusa. Nije bila halucinacija, nije bila mašta. Bila je vizija jasna kao dan. Isus je stajao pred njom, ranjeni, prekriveni ranama, i rekao joj: koliko dugo ću te podnositi i dokle ćeš oklijevati? Odmah je napustila zabavu. Otrčala je u obližnju katedralu, pala na koljena i zapitala: Gospodine, što želiš da učinim? Odgovor je bio jasan: idi odmah u Varšavu. Tamo ćeš ući u samostan. Sljedećeg dana, bez novca, Helena je otputovala u Varšavu. Prije toga se oprostila sa sestrom, objasnivši joj što se događalo u njezinoj duši. Nije imala plan, nije znala gdje će ići. Imala je samo vjeru i poslušnost. U Varšavi je provedila noć kod tetke, a zatim je počela tražiti samostan koji će je primiti. Nije bilo lako. Mnogi samostani su je odbijali. Zašto? Bila je siromašna. Nije mogla donijeti miraz, novac koji su samostani često tražili od novih članova. Ali Helena nije odustala. Konačno, jedan svećenik ju je uputio u samostan Naše Gospe od Milosrđa, 1. kolovoza
1925. godine Helena Kovalska je ušla u samostan Naše Gospe od Milosrđa u Varšavi. Imala je 20 godina. Prijam nije bio jednostavan. Voditeljica je bila skeptična. Što ova mlada djevojka, bez obrazovanja, bez novaca, što ona može ponuditi? Ali nešto u Heleni ju je uvjerilo. Rekla joj je: možeš ostati, ali moraš raditi godinu dana kako bi skupila novac za odjeću i posteljinu. Helena je prihvatila. Radila je kao kuharica i vrtlarica. Nije se žalila. Nije tražila olakšice. Radila je. 21. siječnja 1926. godine Helena je službeno postala postulant. Dobila je novo ime, sestra Marija Faustina. Faustina, što znači sretna, blažena. Ali njezin put nije bio lagan. Novicijat je bio period ispitivanja, učenja, discipline. Faustina je morala naučiti pravila reda, duhovno se formirati, proći kroz razne kušnje. Druge sestre često nisu razumjele Faustinu. Bila je tiha, ozbiljna, duboko uronjena u molitvu. Neki su mislili da se pretvara, drugi da je čudna. Malo njih je razumjelo što se događa u njezinoj duši. U periodu od 1926. do 1933. primila je redovničku odjeću i položila zavjete. Sada je bila potpuno posvećena Bogu, zauvijek. Njihov život bio je jednostavan i skriven. Radila je kao kuharica, vrtlarica, vratarka. Ništa spektakularno. Ništa što bi privuklo pažnju svijeta. Ali u njezinoj duši događalo se nešto izvanredno. Austina je počela doživljavati duboke mistične doživljaje, vizije Isusa, razgovore sa svetima, iskustva koja su bila toliko intenzivna da ih je jedva mogla prenijeti riječima. Ključna vizija dogodila se 22. veljače 1931. godine u njezinoj sobici u Płocku. Faustina je vidjela Isusa kako stoji pred njom, obučen u bijelu odjeću. Iz njegovog srca izlazila su dva snopa svjetlosti, jedan blijedo-bijeli, drugi crven. Isus joj je rekao: slika ovu sliku prema onome što vidiš, s potpisom: Isuse, uzdam se u te, želim da ova slika bude štovana, prvo u vašoj kapeli, a zatim širom svijeta. Faustina je bila zbunjena. Kako ona, koja ne zna slikati, može naslikati ovu sliku? Ali bila je poslušna. Ali to nije bilo sve. Isus joj je počeo otkrivati duboku poruku o Božjem milosrđu. Govorio joj je o potrebi da čovječanstvo povjeri svoju nadu u Božje milosrđe, posebno u ovo vrijeme sumnje i očaja. Faustina je bilježila sve što joj je Isus govorio. U svom dnevniku, koji će kasnije postati poznat kao Dnevnik svete Faustine, zapisivala je svaku riječ, svaku viziju, svaki razgovor. Njezina zadaća, po Isusovoj želji, bila je usrdno moliti Božje milosrđe za cijeli svijet, primjenjujući pri tome nove načine pobožnosti prema Božjemu milosrđu. Štovati sliku milosrdnog Isusa s natpisom: Isuse, uzdam se u tebe. Slaviti svetkovinu Božjega milosrđa prve nedjelje poslije Uskrsa. Moliti krunicu Božjega milosrđa, štovati čas milosrđa, čas Isusove smrti na križu i širiti pobožnost Božjemu milosrđu. Također i podsjećati svijet na istinu naše vjere iskazane u Svetom pismu o milosrdnoj Božjoj ljubavi prema svakom stvorenju. Sam Isus, a i njezin ispovjednik zapovjedili su joj sva duhovna iskustva zapisivati u dnevnik, kako bi sve što je proživljavala jednom moglo biti na korist drugim dušama. Ovo su bile ogromne misije za jednostavnu redovnicu bez moći i utjecaja, ali Faustina je bila poslušna. Otišla je kod svog duhovnog voditelja, blaženoga oca Mihala Sopočka, i ispričala mu sve. Otac Sopočko je bio mudar svećenik. Slušao je, ispitivao, molio se. Na kraju je zaključio: ove vizije su autentične. Ovo dolazi od Boga.
pomogao je Faustini pronaći umjetnika, Eugenijuša Kazimirovskog, koji je naslikao prvu sliku milosrdnog Isusa prema njezinim uputama. Slika nije bila savršena u Faustininim očima. Lice Isusa nije bilo dovoljno lijepo kako je ona vidjela, ali Isus ju je uvjerio: ne u ljepoti boja, niti u vještini kista ne leži veličanstvo ove slike, već u mojoj milosti. Slika je prvi put javno izložena 1935. godine u Vilniusu i odmah je privukla pažnju. Ljudi su dolazili, molili se, iskusili čudesa. Faustinin dnevnik je jedan od najdubljih duhovnih tekstova 20. stoljeća. Pisala ga je po nalogu svojih duhovnih voditelja između 1934. i 1938. godine. Dnevnik ima više od 600 stranica. U njemu Faustina opisuje svoje vizije, razgovore s Isusom, duhovne borbe, radosti, patnje, svakodnevni život u samostanu. Ali to nije samo priča o vizijama, to je priča o dubokom duhovnom putu, o borbi s vlastitim slabostima, o potpunoj predaji Bogu. U dnevniku Faustina opisuje kako je vidjela pakao, strašno iskustvo koje ju je duboko potreslo. Vidjela je duše u mukama, bez nade. To ju je potaknulo da se još više žrtvuje za obraćanje grešnika. Opisuje kako je doživjela mistično vjenčanje s Kristom, iskustvo dubokog sjedinjenja s Bogom koje je teško objasniti riječima. Govori o svojim patnjama, fizičkim i duhovnim, o sumnjama, o kušnjama, o trenucima kada je osjećala da je Bog daleko. Ali kroz sve to jedna tema se stalno ponavlja: Božje milosrđe, beskrajna ljubav Boga prema svakom čovjeku, ma koliko grešan bio. Jedna od najpoznatijih rečenica iz njezina dnevnika glasi: Isuse, uzdam se u te. Jednostavna molitva, ali duboka po značenju. Faustin život nije bio lagan. Osim fizičkih bolesti koje je trpjela, prolazila je kroz duboke duhovne borbe. Već u mladim danima patila je od tuberkuloze, bolesti koja je u to vrijeme bila gotovo smrtna presuda. Kašalj, groznica, slabost, bolovi. Ali Faustina je rijetko govorila o svojim patnjama. Radila je dok god je mogla. Kada je bila u kuhinji, kuhala je. Kada je bila u vrtu, radila je. Kada je bila na vratima, dočekivala je goste. Uvijek s osmijehom, uvijek s ljubaznošću. Druge sestre često nisu znale koliko pati. Vidjele su tihu, skromnu sestru koja nikad se ne žali. Neke su je smatrale zdravom i sposobnom, zato što nije pokazivala slabost. Ali u dnevniku Faustina otkriva istinu. Opisuje strašne bolove, noći bez sna, osjećaj da njezina pluća pucaju, krv koju je iskašljavala. I unatoč svemu molila se: Gospodine, neka sve ove patnje budu za obraćenje grešnika. Ne želim olakšicu, želim se žrtvovati. Osim fizičkih patnji, Faustina je prolazila kroz duhovne noći, periode kada je osjećala potpunu Božju odsutnost, kada je molila, ali nije osjećala ništa, kada je vapila, ali nije dobivala odgovor. To su bile kušnje vjere, testovi koji su je doveli do granice, ali svaki put ona je ustrajala. Svaki put ponovno je izgovarala: Isuse, uzdam se u te. Faustina je također trpjela nerazumijevanje od drugih sestara. Neki su je smatrali ludom, drugi su govorili da se pretvara, treći su je izbjegavali. Ali Faustina je sve trpjela sa smjerom i ljubavlju. Nikad nije uzvraćala zlo, nikad se nije branila, samo je šutjela i molila. Do 1938. godine Faustinino zdravlje potpuno se pogoršalo. Tuberkuloza je napredovala. Bila je toliko slaba da više nije mogla raditi. Premještena je u bolesnički dio samostana u Krakovu. Ležala je u krevetu, jedva dišući, kašljući krv. Fizička bol bila je ogromna, ali Faustina je i dalje molila:
i dalje se žrtvovala. U tim posljednjim danima imala je još dublje vizije. Isus ju je pripremao za susret s njim. Govorio joj je o ljepoti neba koja je čeka, o nagradi za svu njezinu vjernost. Faustina je znala da odlazi. Nije se bojala smrti. Naprotiv, čeznula je za susretom s Isusom licem u lice. 5. listopada 1938. godine, oko 10 sati i 45 minuta navečer, sestra Marija Faustina Kowalska mirno je predala svoju dušu Bogu. Imala je samo 33 godine, istu dob kao Isus kada je umro. Njezina smrt prošla je gotovo nezapaženo. Par sestara molilo se kraj njezina kreveta. Par ljudi došlo je na ukop. Pokopana je u zajedničkoj grobnici. Svijet nije znao da je upravo umrla jedna od najvećih svetica 20. stoljeća. Ali Bog je znao. I plan je tek počinjao. Poljski kardinal Karol Wojtyła, koji je bio biskup u Krakovu gdje je Faustina živjela i umrla, postao je papa Ivan Pavao II. Papa Ivan Pavao II bio je duboko posvećen poruci Božjeg milosrđa. Započeo je proces Faustinine kanonizacije. Ako ste dospjeli do ovog dijela i pažljivo pratili sve prethodne priče, želite li da u sljedećem videu obradimo ovog moćnog sveca i njegov život posvećen Božjem milosrđu? Ako želite, napišite u komentaru Sveti Otac. 18. travnja 1993. godine Ivan Pavao II. Proglasio je Faustinu blaženom. 19. travnja 2000. godine, upravo na prvu nedjelju nakon Uskrsa, Ivan Pavao II. Proglasio je Faustinu svetom. I istovremeno je proglasio tu nedjelju kao nedjelju Božjeg milosrđa, upravo kako je Isus tražio od Faustine. Milijuni ljudi diljem svijeta svjedočili su ovom povijesnom trenutku. Danas, slika milosrdnog Isusa nalazi se u crkvama širom svijeta. Krunica Božjeg milosrđa moli se na svim jezicima. Faustinin dnevnik preveden je na 10 jezika i prodan u milijunima primjeraka. Njezina poruka o Božjem milosrđu postala je jedna od najsnažnijih duhovnih pokreta modernog doba. Sveta Faustina Kowalska bila je obična žena, bez obrazovanja, bez bogatstva, bez svjetovne moći, ali u svojim rukama držala je nešto moćnije od svega toga, poruku o beskrajnom Božjem milosrđu. Njeni život pokazuje da Bog ne traži savršene ljude, ne traži obrazovane, bogate ili utjecajne, traži spremna srca, traži poslušnost, traži ljubav. I kada pronađe takvo srce, može učiniti čudesa koja mijenjaju svijet. Ako vam se svidjela ova priča, pretplatite se na kanal Zlatna mudrost za više priča o izvanrednim ljudima vjere. A vi, je li Božje milosrđe nešto o čemu razmišljate u svom životu? Ostavite komentar ispod. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se u sljedećem videu.